Dobar dan, dragi gledatelji HNK Rijeka TV-a, dobrodošli u nove nogometne čakule, a danas je s nama jedan poseban gost, Ivan Moćenić. Ivane, dobar dan, dobrodošao, nismo se vidjeli dugo vremena, kako si? Dobar dan vama i svim gledateljima HNK Rijeka TV-a. Evo super, u dobroj sam okolini, ponovo sam na starom mjestu gdje sam proveo najljepše sigurno trenutke u karijeri. Da pojasnimo gledateljima malo koji ne znaju, koja je tvoja nova uloga u klubu? Pa moja nova uloga, evo, krenuo sam polako u trenerski posao, taj početnik sam, iskreno, to se dogodilo preko noći, bio sam igrač i odjedan put sam došao na to, ipak mogao bi krenuti drugim jednim smjerom i sad sam tu pomoćni trener u kadetima, to su dvije generacije, znači pomoćni trener kadeta 1 gdje je Hrvoje Stilinović i pomoćni trener Mati Petrović u kadetima 2. Kako se snalaziš, uživaš u poslu? Ma uživam u poslu, evo stvarno, to mi je sasvim nešto novo, imam super mentore, imam trenere, dobra smo ekipa, tako da mi je veliki gušt doći raditi s djecom, pomagat. Početnik sam, ne znam puno stvari o tome, neke stvari znam, želim prenijeti djeci, tu je da pomažem, da učim u početno vrijeme i hvala sigurno u klubu Rijeci da mi je omogućio tu priliku da odmah krenem s tim. Kako je sad kad pogledaš s druge strane, kad si trener, bio si igrač, sad imaš pogled s druge strane, malo drugačije možda gledaš sad na te treninge i kako je to sve prije izgledalo kad si ti igrao? S ove strane jedno što mogu reći je da je trenerima jako teško. Evo, sad sam tu mjesec dana, nisam puno, ali odmah vidiš da je sigurno teže biti trener nego igrač. Možda koji... neke stvari koje prije nisam mogao ni vidjeti. Pa da, igrač. Tek sad vidim kako je našim trenerima bilo u stvari teško pratiti 20 igrača, slagati treninge prije, sve složiti da bude sve posvećeno tih 2 sata maksimalno da se posvetiš tom treningu, 20 igrača, svih moraš staviti. Tako da se tek privikavam na to, evo, tih mjesec dana je prošlo i mogu reći da je sigurno teže, ali opet da je lijepa stvar. Jer vidiš svaki dan neki napredak, djeca te slušaju, svi su radišni, normalno ih moraš usmjeriti na pravi put, ima tu puno posla, ali je prošlo prvih mjesec dana i mogu reći da sam zadovoljan. Kako to da si se odlučio sad ući u trenerske vode? Pa, kao je to bila neka želja od prije možda već? Pa ne mogu reći da je bila želja, nego jednostavno htio sam ostati u nogometu. A kako sam bio igrač, kako zadnjih, svi znate, već zadnjih 5-6 godina se mučim s ozljedama, stalno mi je bilo nešto, htio sam početi raditi nešto korisno. Jednostavno se nisam mogao posvetiti maksimalno nogometu i onda sam rekao jedino se mogu posvetiti maksimalno ako postanem trener, ako radim s djecom, ako tako uđem u neki takav posao i to mi je to sad. Jer ovako jednostavno nije bilo sreće, nije bilo dosta tih ozljeda bilo i ja jedino ovako mogu doći svaki dan sretan na posao s jednom brigom da učim djecu, da se družim s njima i da treniram s njima i da im mogu nešto što sam ja naučio kroz sve godine. I da više ne možeš kao igrač. Pa da, i cijelu tu volju, želju, energiju koju jednostavno nisam mogao dati kao igrač jer je bilo različitih drugih faktora, sad mogu posvetiti djeci i tom treningu s djecom. Vratimo se malo ono što gledatelje zanima, to je vrijeme provedeno u Rijeci, praktički od Morčića do seniora, koje su neke stvari koje pamatiš, krenemo možda od škole nogometa, kako se sad kad pogledaš unatrag, čega se najviše sjećaš, šta ti je možda neki najdraži trofej, najdraži gol, općenito to vrijeme koje si proveo u Rijeci u škole nogometa? Da, ja sam krenuo tu od 8. godine, od Morčića, znači ja sam prošao cijeli mlađi uzrasni kategorije, da, Rijeke, bio sam godinu dana, sam bio, moram reći, na posudbi u Lokomotivi, da, ulaznom kadetima, što mi isto puno pomoglo. I kažem, tu je bilo vrhunskih trenutaka, znači bilo je i puno turnira, Nereo Rocco, dobro, Viareggio nije, bilo je dosta u Italiji turnira, dosta po Hrvatskoj, normalno i HNL prvenstva, tad još nisu bili pioniri, bili su kadeti i juniori. Ali možda najljepši trenutak je bilo sigurno osvajanje Kvarnerske rivijere, to je sigurno bilo ono, šlag na kraju, to je bio i zadnji turnir u omladinskom pogonu, da i tu smo osvojili taj turnir, tako da je to sigurno najljepši trenutak. Odigrao si preko 100 utakmica u dresu Rijeke, vjerojatno neće biti teško izabrati najdraži trenutak, pretpostavljam da je to ono dodavanje Mujanoviću za prolazak u skupinu Europske lige. Mislim da je većini ljudi to najdraži trenutak, taj trenutak je općenito klub digao na veću razinu, tu su se počeli stvarati neke stvari koje su se tek kasnije dogodile, koje su imale kao osvajanje prvenstva, osvajanje kupa. Sigurno da je to podiglo cijeli grad i svi navijači, pogotovo nas igrače, da dalje radimo, motiviralo nas je jer ipak Europa je nešto drugo i sigurno da je to najljepši trenutak. Da, iako je svaki trening, svaki tu je bio stvarno lijep trenutak, tek sad vidim s ovog stajališta koliko mi je u stvari tu lijepo bilo. Se sjećaš svog debija u dresu Rijeke? Kako ne, da, u seniorima na Maksimiru protiv Dinama, tad je bila i druga generacija, jedna, bili smo tu i malo lošija ekipa, tu je bila velika borba, ali isto sigurno da se sjećam debija, da, protiv Dinama na Maksimiru.
i tebi se piše naslov prvaka, ti si odigrao tu sezonu početak, ali si onda otišao u Rapid, ti je možda, sad možda žao da nisi ostao kroz sezonu i dočekao taj trofej. Ma da, žao mi sigurno da nisam osvojio naslov prvaka s Rijekom, to mi je sigurno bio san, ali ko je mogao znati da će se to tad dogoditi. Lijepa prilika mi se otvorila da idem u stvarno veliki klub u Austriju, Rapid, sigurno nije bila greška. Na kraju se tako dogodilo da je Rijeka taman te godine osvojila naslov prvaka. Meni je bilo drago, sigurno mi nije bilo drago ko da sam tu, moram reći iskreno, jer sam htio ja biti dio svega toga, s tih 5 minuta u Splitu što sam odigrao jednu utakmicu, ne mogu reći da sam bio dio toga. Jako sam govorio sam baš na početku tih priprema da se stvarno stvara jedna stvarno super ekipa i bili smo dobri, tako da se pretpostavljalo da će se boriti za vrh ta ekipa. Otišao si u Rapid, nekako možda nije otišlo u smjeru na koji si ti htio, šta se dogodilo? I ozljede i sve što se poslije naslagalo? Da, ja sam reći. Bio ono doma do 23. onda sam došao tamo i sigurno je bilo sve novo. Prvi put sam otišao van kuće i čak je dobro krenulo. Ono. Igrali smo Europu, ok su bili rezultati, imali smo stvarno i dobru ekipu. I onda se nakon 6 mjeseci dogodila ta ozljeda Hrskavice i poslije toga jednostavno nije bilo više sreće u Rapidu. Nisam nikako došao na željenu razinu, nije od trenera što su mislili da ću doći, ni samog sebe, da opet zaigram za njih. Tu se onda prolongiralo se to, prošle 2-3 godine, onda sam se vratio u Hrvatsku i pokušao sam kroz hrvatski manji klub doći opet na staru razinu, ali jednostavno kasnije nije išlo. Puno je ozljeda bilo, puno je bilo vanjskih faktora, što je duga priča sad. Baš je bio stavio na Instagram jedan dobar ovaj post, bilo je jedan korak napred, 2 koraka natrag, 1 korak napred, 3 koraka natrag, si imao takav osjećaj da nikako ne uspijevaš možda uhvatiti nekakav zalet koji je trebao da se ponovno digneš na tu neku razinu koju ti želiš. Ali to je stvarno bila živa istina, nije da sam ja to sad pisao ono reda radi, ja stvarno bi ono imao sam i možda i želju i veću motivaciju nekada sam bio zdrav, jednostavno kako su me bili ono skoro, dosta ljudi te i otpiše i zaboravi na tebe, a ti vidiš da treniraš, da ono dobro se osjećaš, da radiš više nego ikada, nikako neki rezultat da dođe. I onda stvarno se moraš zapitati malo i stvarno je bilo tako da bi ono osjećao se dobro mjesec dana, bio zdrav i onda ne znam, poslije rupture kvadricepsa, nakon 5 dana mi ode 4 cm prepon. Onda prepona završi, koljeno mi otekne. Onda koljeno tekne, dojim onu nukleozu. I to jedno na drugo ide i koliko god se ti mučiš iz tog blata i izlaziš van, koja da uvijek ideš baš 2 koraka natrag i 1 naprijed. Tako da sam vjerojatno na kraju dana bio 10 koraka unatrag. Prepostavljam, potroši se puno energije, vjerojatno i psihički i fizički. Ma da, to je, ma to je bila i odluka sad kad sam krenuo u taj trenerski posao. Što jednostavno sam se psihički, ne da ja više nisam htio, nego jednostavno to na psihu utječe stalno neki povratak, a vidiš da nekog napretka nema. I onda je bolje krenuti drugim smjerom, pokušati... Znači to je u principu bio glavni razlog da se odlučio... Pa da, ozljeda, stalno ozljeda za ozljedom, jednostavno vidiš da tijelo ne prati ono što glava želi, rekao sam bolje da usmjerim svu tu energiju koja je velika, želju, pozitivu, nešto drugo, nego u samoga sebe, jer vidiš da jednostavno već imam 29 godina, nije to malo, a želiš opet igrati na nekoj razini na kojoj si naučen. Tako da se vratimo još malo u prošlost, hrvatska nogometna reprezentacija, bio si dio nje, dobio si poziv za svjetsko prvenstvo, nažalost onda ozljeda. Kako sad gledaš na taj period? Ma da, to prošlo je već 8 godina od toga. Tad nisi ni svjestan da si u repci. Tek kad sad gledaš tu repku, vidiš kakvi su to igrači, kakva su to imena, uopće koja je to čas bila u tom trenutku biti dio toga, ali tad ti koja ti je normalno. Tako da mi opet na kraju dana sam super zadovoljan da sam upisao bar jedan nastup za Hrvatsku, da sam bio u Brazilu. I mogu, to su lijepi trenuci, ali to je iza mene, trebam se usmjeriti na nešto novo i gledati prema naprijed. Rijeka danas, kako gledaš Rijeka na riječki pogon, puno mladih igrača u prvoj ekipi? Pa je, puno mladih igrača, ja mislim da dugo godina nije bilo ovako mladih, baš dobrih igrača. Mislim da se jedna lijepa priča da se stvara, jedan miks mladih, srednjih, ne znam kako bih rekao to, puno iz domaćeg bazena koji su prošli omladinsku školu i to su kvalitetni igrači, nije da se to guraju igrači koji sad treba godina, dvije, oni su već dokazali da mogu igrati, i to je glavna stvar, ne da se nešto preko noći sad ubacilo i sad na silu se želi napraviti domaći, nego se to radilo od pionira, kadeta, juniora i vidi se da su već spremni za seniorski i da tu isto rade razliku, tako da mi je to full drago vidjeti, jer jedino tako jedan klub može sa domaćim igračima i sa jednim dobrim miksom može ostvariti dobre rezultate. Ivane, hvala na razgovoru, sada si i ti dio tog procesa stvaranja igrača, nadamo se da će
na dolazećim godinama po tom opaskom biti puno dobrih igrača i želimo te puno sreće u radu. Hvala vam, da, ja ću se potruditi, evo stvarno mi je lijepo, prošlo je mjesec dana, još je rano, bit će tu jako puno posla, ali stvarno ima jako puno talenata i nadam se da ćemo svi zajedno jednog dana, da će doći do prve ekipe, što u stvari na kraju dana i ono, jedini smisao svega toga i svi želimo da to tako se i ostvari. Hvala ti najviše. Hvala vama.